Ko smo mi? Mi smo Hrvoje i Petar Malović. Mi smo ljudi, mi smo supružnici, već evo, uskoro za mjesec dana, mislim da nam je za mjesec dana nam je 20 godina. Dobro je. Braka, otac i mama, četvero predivne djece i onda još puno drugih stvari. Slažem se, sve je istina. Tema ove godine je brak bez maski, tjedan braka. Definitivno se uklapamo u ovaj cijeli razgovor zato što uopće ne znamo pitanja na koja ćemo odgovarati. Znači, nema nikakvih maski, nema nikakve pripreme. Da se mene pita... Samo cvijeće. Ja bih nazvao da je to bio jedna velika avantura. Malo onako kao ono kad lete avionom, let sa turbulencijama. Ali se čini da su, ako idete za Ameriku, turbulencije su bile tamo iznad Irske. Irska kad prođe se prema Islanda, onda dalje već onako umirila se priča. Tako da, evo, definitivno jedna uzbudljiva, zabavna, poticajna, životno promjenjujuća avantura. Definitivno bi se složila sa Hrvojem da smo sada u nekakvim mirnim vodama, odnosno u mirnijem letu nego što je to bilo na samom početku. Čekao sam, mislim da ću ja početi govoriti. A kako nam je to izgledalo na samom početku? Možda je naša priča malo drugačija od tipičnih bračnih priča koje sve kreće super, sve je super, super i pet. Kod nas vam je to izgledalo tako da sam na trećem danu medenog mjeseca razmišljala, znate ono u Americi, recimo kad kupiš usisavač i skužiš nakon 3 dana, wow, ja uopće nisam zadovoljan s ovim, i imaš ga pravo vratiti u roku od unutar nekakvih 30 dana. E, tako sam se ja osjećala vezano za svoj brak. Nakon 3 dana sam mislila, mislim da ja nisam za ovo, ja bi te se to može vratiti, se to može nešto prekinuti, zaustaviti. Eto tako, to su bile te prve misli. Jedna upečatljiva priča s početka našeg braka, da vidite zašto je ona htjela skočiti s tog aviona, je bila ta, dakle, ja jako sam strastveni gitarista, to uvijek kažem, no tada, ono, do prije braka nisam imao nešto puno novaca i onda kad smo se tek vjenčali, tad smo onako, krenuli smo skromno, imali smo samo jednu plaću, ja sam još završavao faks i morao ići u vojsku, dakle, Petra je privređivala, ja sam više manje, ne znam je li od prve ili druge plaće, sam otišao kod svog dragog prijatelja i naručio sam prvu električnu gitaru. Pa onda možete misliti kak je bilo moje ženi. Da, bilo je zanimljivo. A s druge strane, kad sam pitala jel možemo kupiti trešnje u 6. mjesecu, onda je bio odgovor ne, trešnje su preskupe. Ne možemo sad kupovati trešnje, mogu biti i jabuke. Ipak smo štedljivi. Štedljivi smo. Ja mislim da je prekretnica za nas u našem braku bila selidba u drugi grad, u Rijeku. Kad smo napustili Zagreb, gdje je bio naš dom, spakirali smo se i sa 2 male djece otišli u novi grad, u mjesto gdje skoro nikog nismo poznavali. Tamo nije bilo naše obitelji, nije bilo nikakvih uobičajenih stvari na koje smo se mi možda oslanjali kad smo živjeli u Zagrebu. I ta ideja da smo ipak sad mi totalno sami, imamo samo jedan drugoga i to je to, je nešto što mislim da nas je zbližilo baš kad smo otišli tamo. Tako ja uvijek te godine u Rijeci zovem zlatne godine. Da, ja imam osjećaj da jesmo definitivno prošli kao kroz neku promjenu, baš doslovno to da su nestale turbulencije i sam prepoznam da je to bilo u tom vremenu u Rijeci. Ja ne znam šta se meni desilo, točno šta se meni u glavi zbrikalo. Možda sam već kupio sve prve gitare koje sam htio, ne znam šta je točno, ali recimo meni je zanimljivo bilo da je to bio period u mom životu gdje sam profesionalno doživio jako veliku promjenu. Dakle, dobio sam nekakvu odgovornost da vodim veći broj ljudi. I to me na jedan neobičan način slomilo kao čovjeka, u smislu da sam postao sam svjestan odgovornosti za ljude za koje sad nemam izbora, moram biti odgovoran. Ironija je toga što sam trebao biti odgovoran za svoje ukućane, ali sad igrom slučaja poslovno sam to iskusio i to je nekako kao da je prirodno prešlo i na moj obiteljski život. Kad razmišljamo o našoj svakodnevnici, ono što je nama jako bitno, nešto što na neki način njeguje naš brak, je vrijeme zajedno.
To vrijeme se obično događa ujutro. To nije puno vremena. Znači, ja govorim o nekakvih 10-15 minuta kad su radili kafići, onda i pola sata, gdje mi odvojimo vrijeme za sebe, gdje zajedno pijemo kavu, gdje razgovaramo opušteno, razmišljamo o tom danu, o tjednu koji je ispred nas, o onome što se dogodilo prije. I mislim da je to ta nekakva naša bračna tradicija koja meni osobno najviše znači. Je, ja bih se isto složio. Tretiramo malo naš život ovoga, kao prvo smo prijatelji, prije svega smo prijatelji. I to da smo kao frendovi, da se volimo družiti, da volimo upravo to, a onda taj zajednički život kao obaveza, ali imamo i četvero djece i poslove i obaveze, onda to zajedno tretiramo kao opet partneri poslovni. Dakle, imamo ono kao sastanak osoblja ujutro da dogovorimo se ono za strateški plan tog dana. Ali dijelimo živote. Dakle, ne živimo, premda smo ono diferencirani, imamo svoje interese zasebne, opet imamo, zajedno smo odgovorni za naš vlastiti, za zajednički život. Ono što bi možda još nadodala, jednu vježbu koju smo mi usvojili, i nekom će to možda sad zvučati djetinjasto ili ne, to nije moguće, ali za nas funkcionira, je da nakon najvećih svađa i prepirki i svega drugog što se dešavalo, nekako smo uvijek znali jedan drugome reći: od sutra okrećemo novu stranicu. To je značilo da smo stvarno spremni od sutra ujutro sve što se desilo danas staviti iza sebe i dati jedan drugome taj novi početak, novu stranicu. I sad, jel to za nekog funkcionira, možda bolje, možda lošije, ali nama je to jako pomoglo, ta nova stranica. Pa jedna onako situacija koja je bila prije, Svetović, skoro, da, već je prošlo 10 godina, je ta tranzicija o kojoj je Petra govorila, da smo se selili u Rijeku, što je trajalo preko godinu dana odlučivanje da li ćemo ići, i nagovaranje naše i obitelji i nadređenoga i kolega. Nakon samo 2 godine, nakon što smo se u potpunosti prilagodili na fiumanski način života koji smo počeli uživati, čak smo poprimili naglasak, naše dijete nije više govorilo doručak nego marenda i sve te stvari, odjedanput zbog niza okolnosti, ja sam postao vrlo uvjeren da se trebamo vratiti natrag u Zagreb, nakon što sam ih sve odvukao tamo. I to je bila onako jedna onako izazovnija situacija, jer ja sam trebao, bilo je zanimljivo kako donijeti takvu odluku, jer mi se ne ponašamo, ono, opet da se vratim na avion, kao da je pilot onaj koji donosi sve odluke, nego da je pilot onaj koji živi koji donosi odluke u konzultaciji sa onim kokpitom, onim napred. Ali u ovom trenutku sam ja morao donijeti tu odluku i moj kokpit se silno opirao toj promjeni, i to je bilo onak malo, to su se malo stvorile nekve, ne znam je bi nazvao to turbulencije, ali definitivno je to onako uzburkalo taj naš let. No već ono, vrlo brzo nakon što smo došli u Zagreb, trebalo još neko vrijeme opet ponovnog navikavanja ovoga, na činjenicu da više nema mora i da se opet život malo promijenio, ali ono, otprilike ipak smo ono, došli smo na svoje. Da, kad nekom kažem moja velika želja da imam još jedno dijete, ljudi misle radi se o 2 djece, o 3 djece, no međutim radilo se o 4. djetetu i 3. dijete je već bilo... Mako broj! I 3. dijete je već bilo dio pregovora. Ja se točno sjećam kad smo Hrvo i ja bili još cura i dečko, i onda sam ja njega pitala: koliko bi ti imao djece? I onda on rekao: pa 2. A onda, pa koliko bi ti imala djeca? Ja sam rekao: pa 4. I onda smo nekako kroz vrijeme odlučili: pa dobro, zlatna sredina je 3. Ali s obzirom na to da sam ja u svom srcu osjećala taj poziv, tu toliku želju da imamo još jedno dijete, jako puno sam to preispitivala. Nekako kroz molitvu sam tu svoju želju donosila pred Boga. Sve skupa taj proces je trajao nekakvih 10 godina, gdje sam ja u molitvi stalno to nekako predavala, tu svoju želju, misleći da će ta želja nestati.
No međutim, ta želja nije nestala. Ja sam se stvarno usrdno molila i došao je taj jedan trenutak koji ni ne mogu opisati kako je to sve skupa izgledalo, gdje smo se mi našli na toj istoj stranici i gdje smo odlučili napraviti taj korak vjere. Premda nismo znali ni šta nas čeka, ni kako će to izgledat, jednostavno smo krenuli u to. Ja bih tu nešto dodao, ovo je zanimljivo. Meni je taj proces kako je prolazio, dvije stvari, bit ću iskren. Jedna stvar je bila da nakon 10 godina ja sam shvatio da u velikoj mjeri sam primijetio koliko Petra želi ispuniti moje želje koje god da imam. I meni je onako već bilo, nakon što je ona, stvarno vidim da je 10 godina to silno željela, nije me stvarno pretjerano nagovarao, ali vidim da je to stalno dolazilo kao dio razgovora. Ja sam se iskreno imao, dvije stvari ću reći, imao sam jednu mentalnu sliku, a to je bilo, ako ću ja, kad ćemo biti stari i na samrti, ne znam, i ako će to biti da je to jedina želja, nema ih puno više, ali jedna od želja koje sam ja njoj stvarno zapravo mogao ispuniti, ako je to samo njena želja, pa kakav će to biti čovjek, mislim, a ona je toliko se trudio oko mene. To je jedna stvar, druga je, ovdje malo zvučat smiješno, mi smo imali jedan, nije džentlmenski, ali neki Concord ugovor, a to je bilo, s obzirom, opet spomenuo sam da volim gitare, onda smo onako, kao u šali smo došli do dogovora da kako se rodi dijete, ja dobijem gitaru. E sad, fora je sa rođenjem zadnjega da meni više baš toliko nije trebala gitara, ali uvijek... No, kako sam ja do tog trenutka već nabavljao neke gitare, s nekima čak nisam bio ni zadovoljan. I sada da skratim ovu priču, ispalo je da s rođenjem Mislava, da sam ja, dakle sa svakim prethodnim djetom sam dobio po jednu gitaru, a ispalo je da s rođenjem Mislava ja sam, dvije sam zamijenio, pa kao, ajde, jel te mi nisu bile dobre, na kraju sam dobio 4 gitare. Tako da zanimljivo, 4. dijete, 4 puta, i, tako da evo, moja logika je bila zadovoljena. Baš smo pričali sa nekim prijateljima prije par dana i ova jedna prijateljica je baš rekla, koja je i sama prepoznaje koliko je njen brak njoj blagoslov, kao i Petri i meni, stvarno je. Opažujući druge ljude, mlade ljude koji na prve veće izazove u svojim odnosima tako lako danas dižu ruke od braka, što se vidi po našim statistikama u Hrvatskoj, ja bih prvo jednostavno samo rekao nemojte. Zato što kako god da je turbulentno iznad te Irske na putu za Ameriku, dolazi puno ljepši dio leta. Gdje dođe i ručak i večera i gledaju se filmovi i svašta nešto. Tako da definitivno bih rekao da brak je kao i bilo što u životu, kao i vježbanje, sticanje neke navike, uvijek će biti izazovno na početku. Dok ne naučite živjeti zajedno, ali blagoslovi i koristi toga kad naučite živjeti zajedno, ako ste konstruktivni, su nemjerljivi. To je jedna stvar. Drugo, ja ću reći za osobno, imam i snažna vjerska uvjerenja. Dakle, vjerujem kao sljedbenik Krista. Jedna od stvari koje nas Novi Zavjet uči je da brak držimo u časti. Drugim riječima, mi reklamiramo, mi smo hodajuće oni bilbordi za brak, zato što smo se sami uvjerili na kraju krajeva iz Božje riječi koliko smo dizajnirani za taj suživot. Dakle, da kako zapravo jedna od prvih rečenica u cijeloj Biblije, nije dobro da je čovjek sam. Evo, to su moje neke razmišljenja. Mislim da nada u braku postoji sve dokle dvoje ljudi žele raditi na tom braku. Da se malo vratim na primjer aviona. Ako ste u tom avionu, nemate padobran, znači ne možete iskočiti iz tog aviona. Što znači da morate iznaći način kako ćete se prilagoditi i kako ćete surađivati sa tim putnicima koji jesu u tom avionu. Za Hrvoja i mene, ono što smo se dogovorili, ne samo dogovorili, nego što smo i obećali pred Bogom i pred ljudima na svom vjenčanju je da nema drugog izlaza za nas. Znači, razvod nikad nije bila opcija. Mi smo stvarno bili zatvoreni u tom avionu gdje ne možeš van iskočiti, ili smrt, ili život, pa u životu ćemo se onda valjda nekako dogovoriti kako ćemo dalje zajedno. Tako da, dokle god dvoje ljudi žele raditi i znaju da im je to jedina opcija, mislim da uvijek postoji nada.
Tjedan braka je nešto što mi itekako podržavamo i cijenimo i volimo i mislim da je to idealna prilika za sve brakove, za ljude koji su na početku svog braka ili u sredini ili pred kraj, da čuju jako zanimljive i poticajne i ohrabrujuće priče drugih ljudi. Jer nekad mi mislimo samo smo mi u tome ili nitko nema takve probleme kakve imam ja. Ali zapravo u tjednu braka ne samo da častimo i slavimo brak i šta brak znači, nego možemo čuti druge ljude kako su oni riješili svoje probleme, kako je njihov brak postao bolji. Tako da svakako vas pozivam da se pridružite tjednu braka sa svojim pričama, da pratite sve sadržaje, jer mislim da će vam biti od velike koristi. Da, ja bih dodao, recimo, za taj tjedan braka je meni, recimo, kao kuhanje. Recimo, vi do sada ste kuhali i naučili ste baratati sa određenim začinima i to sad već tako radite jedno određeno vrijeme, nekad vam je zabavlje, nekad nije, ono, to vam postane nekakva rutina. I onda imate priliku tjedan dana otići na neki ekskluzivan, super, cool, dobar Michelin, one zvjezdice, na jedan tečaj kuhanje gdje će vam neko ono, pam, otvoriti ono, pogled da postoji nešto što se zove, ne znam sad ja te začine, džumbir ili ne znam koji neki začin, i sad da s igranjem s tim začinima, ono, vama to donese revoluciju u vaše kuhanje i od tog trenutka, evo, vi barem jedan dobar dio, dakle, dalje imate skroz jednu novu strast za kuhanje. Ja bih rekao da je tjedan braka jako sličan. Dakle, mi smo svi naučili živjeti u braku koji smo nekoliko godina, ali ovaj tjedan dana nam je kao jedan onako intenzivan tečaj koji prepoznaje da ste vi već u braku, ali da postojite kako puno super stvari, navika, šta god, o čemu god da se govori, koje vam mogu začiniti bračni život i učiniti vam, ono, vratiti vam jednu novu strast za vaš bračni odnos. A šta, kako ćete opći, šta, ko smo mi? Tko smo mi? Ljude. Ljudi ne znaju tko ste vi. Hrvoje, možeš li nam reći o nekoj situaciji kad se nismo razumjeli? Čekaj, stvarno sam... Kad se slagali.